Skoči s balkona. Don't. Just don't. Ok, preći ću. Da, kao predivan dan za skočit sa balkona. Napravi 3 AM video. Trebam ovo zatvoriti na brzinu. Tako, samo još ovaj. Evo ga. Sad da bude realističnije. Otvorit ću ovaj prozor. Ovako pa da svi misle. Evo ga. Ups. Gdje? Možete li me vidjeti? Evo me. Znači vrijeme je samo malo trebamo upaliti svjetlo. Ok, znači ljudi. Ja se sad probudio u 3 ujutro. Kao što možete vidjeti vrijeme je... Evo kao što možete vidjeti sad je 2:58 ujutro. Ako ne znate šta je 3 ujutro, to bi trebalo biti vragov sat. Pa, da. Ja mislim da se neće ništa dogoditi. Why the fuck you lying? Why you always lying? Da, znači evo samo ću staviti slušalice. Znači, stavit ću... Oh my god, ljudi, šta je to bilo? Oh my god, ljudi. Zavrti se. Ljudi, fidget spinner mi se vrti. Oh my god. Ok, kao što sad možete vidjeti, vrijeme je. Ljudi, kao što možete vidjeti, vrijeme je 3:03. Ovo je full strašno, ne znam šta će se još dogoditi. Kao što možete vidjeti, totalno je mračno vani. Da, full mračno. Ne, to nije svjetlo, ne. Da, zato ja nemam grilje. Slušalice su mi samo odjednom pale. Pa da. Oh my god, ljudi! Oh my god, šta je tu bilo? Lying. Holy... Čega? Okej, samo malo ljudi, idem popit vode. Ljudi, da bude malo više creepy. Palio sam se... Oh my god, ljudi, što je tu iza mene? Neka crna... Oh my god. Ne, ljudi, nešto se događa. Ne, svjetlo se ugasilo. Kako dobar efekt, 3 metra video. Neće dobiti views i views. Ups, zabravio sam snimanje. Snimaj se kako spavaš. Ok, znači ljudi, ja ću danas sebe snima kako spavam u 3 ujutro. To nije sad 3 ujutro, ali će vam bit će vam da, svjetlo će biti upaljeno, pa da vi možete vidjeti i da ja mogu vidjeti snimku, ok? Uživajte ili nemojte, nam pojma. Uvijek držim tu gore ovu pušku, / bananu. Ako je nam pijem, ako neko dođe, pa da. Tako noć.
znači ljudi, sad sam se probudio. Ček, vrijeme ti je. Ok, znači ljudi, sad je 3 ujutro. Evo tu vam piše. Da, pravo je. Samo trebam vidjeti na moj mobitel. Ok. Dobro. Sad ću se snijeti kako spavam. Napravi montažu u kući. Ok. Možemo probati. Napravi kratki film o konji Endiju. Puki u zrak. Svi znamo tko si ti i šta. Nisam kriva ova osoba. Ja ne bih ništa napravio. Psycho motherfucker! Get the fuck down! Vjerujte nam, mi jako dobro znamo vas. I vi ćete biti bolji. Prostite. Samo se naše krivo osmijet samo otići ovdje. Fuck you! Crkni. Samo fidget spinner. Dobro, vrijeme da završiš sve što se dogodilo. Gotov si. Pet lajka da konji Andy i dalje bude živ. Napravi nešto retardirano.
Napravi da ti nestaju stolice. Opravo kako ću fucking napraviti da mi nestaju stolice? Napravi vlog. Ok ljudi, dobrodošli u vlog, nadam se da ste uživali njemu, vidimo sljedeći put. Pozdravi, konji Andy, koji je i dalje mrtav od prije. It was fucking good fam. Napravi nešto retardirano. Napravi nešto retardirano. Hey, how you doing? Well, I'm doing just fine. I lied, I'm dying inside.